vlada odlučila da će ići u kapitalizaciju HEP-a, međutim od toga izgleda se ništa ne događa, nego se čini se mijenjaju podzakonske akte i uredbe kako bi se HEP obeštetio za ono što je izgubio u krizi. Kako mislite da će se razviti ta situacija i mislite li da je bolje da se ide u kapitalizaciju ili obeštećenje? Ma mislim da je ono najveći problem u tome što premijer Plenković ne želi odgovoriti na pitanja i njegovi svi potezi sada koji će biti će ići za time da ta afera koja je bila u kojoj se izgubilo 15 milijuna novca hrvatskih građana postane ne tema. I ovo sve čim se mi bavimo je to da to postane ne tema. Kako je moguće da član uprave HEP-a koji je bio član uprave kad se to dogodilo postaje sada šef HEP-a? A da šef koji je to vodio nikako nije za to odgovarao, nego je smijenjen po ključu da je bespravno izgradio vilu. Ja mislim da su to pitanja koja prije svega treba čitavo vrijeme Plenkoviću postavljati bez prestanka. Dakle, mu treba postavljati pitanja šta je otkrila njegova interna kontrola, šta se dogodilo prije 5 mjeseci u HEP-u, ko je za to odgovoran, tko je za to znao, kako je moguće da je Vujnovac od toga profitirao, zašto Barbarić nije smijenjen, što je radio u svemu tome Filipović koji je tvrdio da je to ozbiljan problem, a sad odjedanput šuti, zašto Barbarić sada šuti koji je tvrdio da će se HEP privatizirati ako se njega makne i prijetio se ko će sve s njim kartati. To su pitanja na koja treba dati odgovor, a ne, dakle, sad smo ih samo zamijenili kao Lego kockice jednog drugog i sad se pravimo da se ništa nije dogodilo i pričamo o poslovanju HEP-a.